idemo malo razmišljati, promišljati. Ovo je jedan dosta dugačak zadatak, ali je jako, jako zanimljiv. Malo ćemo se poigrati. Tonka je rekla Tinu da je živjela u najdužoj zagrebačkoj ulici koja se zove Ilica. Znate da Tonka sad živi na selu, ali nekad je živjela u gradu. Tin je morao otkriti na kojem je to kućnom broju bilo u ulici koja se zove Ilica. Doznaćemo broj Tonkine kuće. Kako? Tako da ćemo zbrojiti brojeve koji su napisani kao pogrešna rješenja zadataka koje ćemo rješavati. Upsi, dupsi, to sada nam baš sad još odmah nije jasno, no krenimo u igru pa ćete vidjeti da je lagano. Imamo pomagače. Evo, imamo ovdje zadatak koji glasi tri puta, ne znamo koji broj, 3 puta jednako 15. E sada, tu vidite da imamo jedan prozorčić koliko, s kojim brojem trebamo pomnošiti 3 da bismo dobili 15. Tako je, to je broj 5. E sada, s kojim brojem trebamo pomnožiti broj, uh, podijel, koji koji broj treba podijeliti brojem 3 da bude 8? Prozorčić. 24 podijeljeno sa 3 jednako 8. Hajdemo dalje. 2 puta 8 je 16. 2 puta 8 jednako 16. 9 puta 0 je 0. 9 puta 0 jednako 0 i 7 podijeljeno sa 1 jednako 7. 7 podijeljeno sa 1 jednako 7. A pogledajte, djeco, 7, a ovdje nam je ponuđeno rješenje 1. To znači da je ovo krivi, da je to krivo rješenje, pa ćemo to što je krivo rješenje, tu brojku, sebi tu dole spremiti da ju ne zaboravimo. Može? Ali ćemo je staviti ovako smajlić da se slučajno ne bi pomislilo da je to ona strašna jedinica koju nekad netko možda dobije i upikne mu se u srce. Hajdemo brzo dalje. E sada, koliko je, pogledajte ovaj zadatak, Znači, nepoznat broj jednako 15 podijeljeno sa 3. Važno je da se uvijek u znaku jednakosti da je jednako i sa lijeve i sa druge strane jednakosti. 15 podijeljeno sa 3 je koliko? 6. Pa ćemo 5. 15 podijeljeno sa 3 je 5. Znači, 5 jednako 5. Jednako 15 podijeljeno sa 3. E, sada imamo prozorčić koliko je 8 puta 3? 20, 30, 24. Upsi, dupsi. A tu nam je na prozorčiću napisano 32. To znači da je broj 32 možda pogrešan idemo mi zapisati točno znači 24 četiri jednako osam puta 3. evo vidite već su nam označili da je to netočno rješenje ali idemo na brzinu još napisati ostale zadatke 16, jednako dva puta osam E sada, koliko je nula podijeljeno sa devet? Hm? Tako je nula, nula, jednako, nula podijeljeno sa devet i sedam jednako, sedam puta jedan. E sada šta smo rekli da broj 32 je pogrešno rješenje ovih zadataka, pa ćemo i njega sada tu zaokružiti. Odlično. I sada vidimo, u prvoj rješavanju, u, prvom, u rješavanju zadataka u prvoj kućici pogrešno je bio upisan rezultat 1 a u drugoj kućici je pogrešno bio rezultat 32. A zadatak je bio da zapravo zbrojimo pogrešne rezultate i dobit ćemo kućni broj naše tonke koja stanuje u najdužoj Zagrebačkoj ulici koja se zove Ilica. Tako je. I što ćemo sada učiniti? Sada ćemo zbrojiti 1 plus 32, to je bar lako, jednako 33. I sada ćemo taj kućni broj 33 ovako lijepo označiti. I taj broj 33 je rezultat svih ovih naših računanja. Vidite kako je matematika zanimljiva. Odgovor je da Tonka živi u ulici broj 33. Za ovu dugu matematičku priču darujem vam svakom pojedinačno 33... Grazie